Stop mržnji, tolerancija. Poruka je s klupa saborskih zastupnika Hrvatske narodne stranke. Reakcija je to na nedavnu izjavu Ruže Tomašić, čelnice konzervativne stranke i predstavnice u Europskom parlamentu o Srbima u Hrvatskoj. Neka oni mole Boga da mi ne počistimo svoje dvorište. Jer ako mi počnemo čistiti svoje dvorište, imat će oni još jako puno Srba iz Hrvatske koji će morati ići u Srbiju. Oni drže ovu državu za blagajnu i samoposlugu, a ništa joj ne daju. Tomašić je to izjavila polemizirajući sa srpskim ministrom rada Aleksandrom Vulinom. Kasnije je pojasnila da je govorila o Srbima koji su činili zločine u Hrvatskoj. Za jednog od čelnika Srba u Hrvatskoj dovoljno da snažno osudi izjavu. Riječ je o pozivima na nasilje, na progon etnički, na etničko čišćenje. Riječ je o fašistoidnoj izjavi koja nije ni prva, a vjerojatno ni zadnja od gospođe Tomašić. Policija provjerava izjavu. Nakon što se utvrde sve relevantne činjenice u konzultaciji s mjerodavnim državnim odvjetništvom, policija će donijeti odluku o postojanju elemenata za daljnje procesuiranje u vidu podnošenja odgovarajuće prijave. Odvjetnica Ala Burić smatra da Tomašić nije počinila kazneno djelo. Smatram da Ruža Tomašić nije prešla granice ipak dopustivog političkog govora koji u sebi može imati određene elemente govora mržnje iz vrlo jednostavnog razloga. Ona tom izjavom nije poticala na nasilje, niti je poticala druge na mržnju. Iz hrvatske vlade izjavu Ruže Tomašić osudili su nakon našeg upita. Apsolutno sramotno što je Ruža Tomašić rekla i mislim nema nikakve veze sa hrvatskom politikom i hrvatskim stavom. Oporbeni HDZ nije se htio javno očitovati, poručivši samo da Tomašić više nije članica njihove desne koalicije. Upravo je šutnja i problem, smatra Pupovac. Kada bi ljudi iz sfere politike jasno rekli to što trebaju reći, onda bi nesumnjivo i sudski i drugi policijski organi radili svoj posao. Ovako kad politika šuti, onda šute i sudci. Nakon što je dala spornu izjavu, Tomašić je poslala pismo članovima stranke i simpatizerima. Napisala je kako joj je puna kapa zahtjeva da se opravdava, za kako kaže istinite riječi, kao i pojedinih hrvatskih Srba koji su rođeni u Hrvatskoj, a do Hrvatske im, stoji u pismu, uopće nije stalo. Ivana Brkić-Tamljenović, Al Jazeera, Zagreb.